Ko će pobijediti u ovom ratu banke ili kripto? Idemo odmah u temu: dvije banke danas totalno suprotne reakcije na tržištu i bit će jako zanimljivo proći i jednu i drugu da vidimo točno što se dogodilo. Što vi mislite o ovom ratu banke ili kripto ko će pobjediti? Imate li vi neka iskustva? Da li je vama možda banka blokirala uplate zato jer ste kupovali kriptovalute? Da li su vam možda odbili kredit i tako dalje zato jer su tamo vidjeli da kupujete kriptovalute? Ima i takvih primjera ovdje na Balkanu. Neke banke misle kad vi kupite kripto da vam je to kod da ste peglali karticu u kockarnici, postajete dignuti kredit, oni vam ova. E, žao nam je, rizičan ste klijent i tako dalje. Vaše iskustva s bankama kad su kriptovalute u pitanju, napišite dolje u komentar, slobodno, baš me zanima. Međutim, što se to danas dogodilo? Što se danas dogodilo? Ajmo krenuti prvo od ove banke. HSBC banka, jedna od najvećih banaka a, u Europi, počele su dolaziti informacije da su oni počeli blokirati naloge svojim klijentima koji su o, preko te banke kupovali kriptovalute u, na, na nekim centraliziranim mjenjačnicama. Znači, vi imate nalog u banci, tamo ste otišli na Coinbase, na Binance, na neku bilo koju mjenjačnicu. Napravili ste nalog, stavili ste svoju o, onu visa karticu koju imate. Kupili ste tamo o, 200 dolara, znam pojma čega, neke kriptovalute i s to sve u redu, dođete nakon nekog vremena u banku onda vam kažu e, imamo veliki problema. Gledajte, mi vam moramo zatvoriti račun, moramo blokirati račun to jer ste kupovali kriptovalute. Točno to radi banka HSBC. Ne, nevjerojatna stvar. I znači, Klijenti naravno, kripto publika, briga njih, ne može njima nitko staviti pištolj na čelo i, i natjerati ih u kojoj banci da imaju račun, normalna stvar, zatvaraju račune, dižu sva sredstva i idu u banke koje su kripto friendly i to nitko živ ne može zaustaviti. Međutim, nevjerojatna mi je stvar da uopće se postavljaju tako jer, evo recimo, baš ova banka je jedna od najviše upetljanih banaka u aferi svih afera gdje su jednostavno prali novac od narkokartela i to najvećih svjetskih, ne neki diler iz vašeg kvarta koji je prodao za 100 200 dolara nečega, nego milijarde su u pitanju i baš oni su bili upetljani. Znači, to im ne smeta, a kad vi kupite 200 dolara Bitcoin, e, to im smeta i to je problem. Međutim, za banku Ksapo to nije problem, idemo sad do njih, ovo će biti jako zanimljivo. By the way, ako imate volje, ali samo ako imate volje, inače nemojte, jedan jedini like ispod, ako kliknete, puno ćete mi pomoći u razvoju kanala, a mi idemo na banku Ksapo. Ovako, ova banka je već prije omogućila svojim klijentima da mogu preko njih kupiti kriptovalute, prodati kriptovalute, za njih su omogućili znači cold storage da možete i čuvati kod njih vaše kriptovalute. Međutim, ova banka je prva pri licencirana banka koja je odlučila, u cijelom svijetu, koja je odlučila povući ovaj potez, odlučili su implementirati Bitcoin Lighting Network u svoje poslovanje. Ovo je velika vijest, ovo bi mogla biti prijelomna vijest, koliko god mi smo navikli koji pratimo kriptovalute, nama su prijelomne vijesti ako Elon Musk nešto twitao i takve stvari, pa sad će eksplodirati cijena. Međutim, za budućnost kripto svijeta ako ostale banke krenu raditi ovakve stvari ovo su bolesne, bolesne vijesti. Vi ćete sad imati priliku da u ovoj banci pošaljete nekom 100 dolara, 100 dolara o, bitcoina ili, ili bilo čega. O, u istoj tisućinki da taj netko to dobije i da je naknada zanemariva. Kad šaljete 100 dolara preko Western Uniona kad šaljete 100 dolara sa svoje banke nekome drugome, pogledajte kolike su tamo naknade. Bitcoin Lightning Network je budućnost. I mi sad imamo sa jedne strane imamo banku koja je onako slijepa, koja ne želi vidjeti HSBC gdje budućnost ide, i oni se pokušavaju boriti protiv ovoga. Protiv 420 miliona ljudi već sada u kriptovalutama, brojka nevjerojatno brzo raste, u zadnjih 7 mjeseci 80 miliona novih ljudi je samo ušlo u kripto i oni će sad nama braniti. A s druge strane imamo banku koja je open mind, koja vidi gdje ovaj svijet ide i kaže, ne, nećemo braniti. Nema tu ono, borit ćemo se protiv njih, kad, u, kad je definicija uvijek ista. Prvo, te ti se, prvo te, te, ismijavaju, pa te ignoriraju, pa se bore protiv tebe, pa ti pobjediš. E ova banka je rekla, mi kužimo igru, ajmo se mi njima odmah pridružiti. Jer ono, ako ih ne možeš pobijediti, onda im se pridruži. Imamo dogovor, znači ko ima volje neka stavi jedan like ispod ovog videa i naravno napišite mi dolje u komentarima vaša mišljenja o bankama, kriptovalutama i tako dalje, a mi se vidimo uskoro već u idućem videu.